Pozdrav fanovi nogometa. Znate onaj trnci u trbuhu, ono uzbuđenje koje samo jedna senzacionalna vijest može izazvati? Pa dobro, pripremite se. Imamo svježe informacije koje će vaše srce brže kucati. Ali prije nego što zaronimo u ovu oluju novosti, želim da obavite nešto jako važno za nas, kliknite na gumb za prijavu. Obećavam da nećete htjeti propustiti nijedno ažuriranje koje imamo za ponuditi. Sada, bez daljnjeg odlaganja, pređimo na ono što vas zanima. Hajduk je započeo sezonu s desnom nogom, ostavljajući sve svoje pratitelje na vrhuncu uzbuđenja. S prvim europskim dvobojem pred vratima, svi su oči uprte u nove angažmane. A kao što već znate, jedno od imena koje kruži zrakom je Ivan Perišić, igrač kojeg bi svi navijači Hajduka voljeli vidjeti u dresu momčadi. I tko nam donosi ove vruće vijesti? Ni manje ni više nego sportski direktor Hajduka, Mindaugas Nikoličius. Ali hoće li Ivan Perišić zaista preći na poljud? Prema Nikoličiusu, odgovor nije tako jednostavan. Perišić još uvijek ima godinu dana ugovora s Tottenhamom. I iako prate situaciju iz blizine i čine sve što je moguće kako bi se transfer ostvario, još uvijek ima puno nepoznanica. Perišić još uvijek mora utvrditi svoj status kad Premier League počne. I, iako je prijelazni rok još uvijek otvoren u Hrvatskoj, samo će vrijeme pokazati što će se dogoditi. Ali što ako Perišić dođe u Hajduk tek zimi? Nikoličius nas podsjeća da je sve to trenutno samo nagađanje. Perišić je jedan od najboljih igrača u Europi i sigurno ima više opcija na stolu. Razmatra Hajduk, ali još uvijek je pod ugovorom s Tottenhamom, koji, kako se čini, računa na njega u budućnosti. Ako prijelaz ne uspije sada, sve se može promijeniti zimi. I to je to, navijači. Nadamo se da vam se svidjelo ovo ekskluzivno ažuriranje. Ne zaboravite ostaviti svoje komentare. I naravno, ako se još niste prijavili na kanal, nemojte gubiti vrijeme. Osigurajte svoje mjesto i budite u toku sa svim novostima vezanim za Hajduk.